Evo ja sve skupaj još jednako pozdravljam, radim da ste evo danas ovdje. Imali ste prilike ovo pratiti skupštinu koja je nam stvarno bila odlična. Hvala se svima suradnicima koji su danas bili ovdje našim zadnjim gostima. Evo čuli smo lijepe riječi s njihove strane i od strane, predsjednika FIFA i od strane predsjednika Čeferina koji su oni ovdje prenijeli. Naravno da nas vesele i financijske rezultate koje je iznala naša šefica financija, gospođa Bajević. I naravno, kada je u pitanju rezultate, vidjeli ste u samom videu da se ja pomalo sad na svijetu ne ponavljam, vi to jako dobro znate. O našim rezultatima, ciljevima i svemu onome što nas čeka u budućnosti, pa evo da se neđe posebno ponavljamo. Ja vam se još jednako zahvaljujem na praćenju svega i aktivno kako pitanje možete. Članicama i članovima, naravno, oko tog našeg strateškog cilja koji je ovaj i je već dugi niz godina koji se nije realizirao, ali ja vjerujem da mi idemo u tom smjeru da ćemo to realizirati, ali kad bude nešto konkretnije, ja se nadam da će to biti sad uskoro, onda ćemo izaći se javnosti sa time, tako da samo sam napustio da radim na tome, ali kad dobijemo konkretno, onda ću evo, naravno sa svojim suradnicima izaći ispred javnosti i reći ćemo se kada. To mi i kada pitanje su financiranje i UEFA i FIFA, pa ćemo vidjeti točno, ali kad je evo konkretno, kad budemo imali sve te neke parametre podatke, naravno da ćemo izaći na manje, kada su ti javnosti sve na tome koliko će tko participirati u tom dijelu. Ali evo, dobili smo i od predsjednika UEFA i FIFA, ja sam ih upoznao sa našom namjerom i dobili smo njihovu podršku i vjerujem da će nam sada. Hvala na pitanju, hvala na pitanju. Naravno da mi je to interes i zato sam je rekao na prethodno pitanje koje je bilo da želim nešto da se konkretno napravi, da bude i ostane nešto konkretno. Tako da ovaj strateški naš cilj kada je pitanju kamp je strateški cilj koji mi želimo ulagati i ja vjerujem da ćemo to i realizirati. I naravno i ulaganje u osnovnu infrastrukturu kad su pitanju tamo reći pomoć u izgradnji stadiona, rekonstrukciji stadiona i naravno pravi uvjete koji smo i video kao savez radili do sada, ali ja vjerujem da će tako biti u budućnosti i na tome se zajedno trebamo raditi. Ali svako strateški cilj, u ovom slučaju smo rekli da želimo ići u smjeru kampa, koji ćemo napraviti, ali ne želim da ispadne da pričamo o tome, da se hvalimo što je bilo nekih proteklih godina, na koncu nije bilo ništa, prvo da se nešto konkretno napravio, da ćemo konkretno iz njih plan. A naravno, možemo i plan. Pa mislim da sam evo malo prije bio rekao da ja vjerujem da se ide u tom smjeru i samim donošenjem zakona o sportu i njihova vlada je istaknula da želi ulagati u infrastrukturu i da će krenuti naravno prvo je bilo zadnji zakon o sportu koji je unesen, ja vjerujem da će se ići u tom smjeru i da će se to napraviti. To naravno apel i od strane vodećih ljudi UEFA i FIFA je apsolutno na mjestu, pa i mislim da smo svi toga svjesni i apeliramo cijelo vrijeme kada je u pitanju infrastruktura, da na tome svi zajedno trebamo raditi. Tako da mislim da su to neki koraci u budućnosti koji će donijeti bolje infrastrukture, a naravno da ja očekujem i od svih ljudi i kada je u pitanju i Hrvatskoj, a naravno ljudi UEFA i FIFA da apsolutno ćemo svi zajedno raditi u tom smjeru, u tom putu i da ćemo u budućnosti imati bolje infrastrukture.